Ako bismo prilistali svetopisamske tekstove od Uskrsa do danas, onda bi nam svakako oko zapelo za dijela apostolska i za evanđelske tekstove o čemu nam pišu. Najprije, u dijelima apostolskim, svaki dan nam dijela apostolska donose, rekao bih, osobu i ulogu svetoga Pavla. Sigurno da nam je sveti Pavao poznat možda više nego bilo koji drugi apostol kojega nam crkva daje. Ako samo pođemo životom svetoga Pavla, onda možemo reći s rečenicom da je Bogu i u Bogu sve moguće. Sveti Pavao je mladić jedne izuzetne sposobnosti i velikih intelektualnih mogućnosti koje mu je zaista Bog dao, koji je bio odan otačkim predajama i vršio službu u židovstvu do skrajnjih granica, a to su za vrijeme njegove mladosti najbolje osjetili pobožni kršćani kojima je on bio, rekao bih, prepreka i neprijatelj. Ali Bog u njemu vidi onog koji će učiniti mnoga čudesna djela. Te ga na putu prema Tarzu zove nebeskim glasom i kaže mu: Savle, Savle, zašto me progoniš? A Pavao je prije samog tog obraćenja bio susvjedok smrti prvog mučenika Stjepana, koji je za ime Gospodnje podnio mučeničku smrt, govoreći kao što je Isus govorio: ne uzmim ovo, Gospodine, za grijeh, ili oprostim što mi čine. Tada su odložile haljine Stjepanove do nogu mladića koji se zvao Savao. On na putu prema Tarzu, misleći da nastavi svoje djelo, a Bog u tim trenucima ga na poseban način svojim očinskim pogledom gleda i u njemu vidi fantastičnu osobu i materijal koja će biti na službu njemu, i govori mu: zašto me progoniš? Tko si ti, Gospodine, da te progonim? Ja sam onaj koga progoniš. I Pava odlazi, tri dana niti je jeo, niti je pio, niti je vidio, i dolazeći u Antiohiju, tada je progledao i javio se velikom svećeniku, i tada mu se dato i rečeno što mu je činiti, što mu je raditi. Spoznavši Gospodina i okrenuši život u drugom pravcu, u drugom smjeru, tada želi promijeniti ime. Ono što sam do sad radio, što se pod mojim imenom zbivalo, neka bude prošlost. Ime Savao neka odlazi. Ja želim novi početak života i novi početak djelovanja u Kristu, pa će moje ime dobiti novo, a to će biti Pavao. Josef Hölzner u svojoj knjizi o Pavlu, jedna od najljepših knjiga što je se napisala o apostolu Pavlu, detaljno i na jedan fini način opisuje kompletno životopis i cijeli život svetoga Pavla. Mnogo puta i mi zapnemo u životu te mislimo da se na nama, u nama i među nama nije moguće ništa preokrenuti, preobraziti i da dobijemo drugačiju dimenziju ili drugačiji oblik čovjeka, vjernika, kršćanina. Ako je sveti Pavao rekao da je u Bogu sve moguće, onda je u istinu moguće. I kada je trebao propovijedati, tada mu je Gospodin rekao: Pavle, propovijedaj. On kaže: Gospodine, ne umijem, ja to ne znam, ja to ne mogu. A Gospodin mu kaže: idi, dosta ti je moja milost. Ako ti ja dam svoju milost, moći ćeš, trebaš, nastavi djelo. Ne samo da je bio naučitelj i propovjednik, nego u istinu bio, kao što jedna knjiga nosi naslov o njegovu životu, orijaš kršćanstva, ili najveći kršćanin u povijesti čovječanstva, sveti Pavao zauzima to mjesto. Drugo što nam donosi
Evanđelski tekstovi kroz ovo vrijeme od Uskrsa do danas jest o Euharistiji. Umalo svaki dan da nam dolaze tekstovi tko bude jeo od ovoga kruha i hranu koju ja dajem je hrana za život vječni. Najveće djelo Gospodinovo je baš Euharistija. I mi možemo biti sretni ljudi što imamo tu milost, što nam je data hrana za život vječni. Mnogo puta možda nismo ni svjesni te milosti i tog dara kojega možemo imati ili kojega imamo kada se kao zajednica vjernika skupljamo na euharistijsku gozbu da bismo bili zajedno. Zato i kaže blago onima koji su pozvani na gozbu jagnjeća. Mnogo puta se upitam u životu kako kao vjernici i kršćani uopće duhovno živjeti. Ako pogledamo sve oko sebe, što to danas koristimo, a da ne koristi energiju? Imamo kućanske aparate, od televizora, mašina za pranje suđa, robe, glačala, telefoni, mobiteli, rasvjetna tijela po našim kućama, sve to prekrasno i prelijepo. Ali samo ako isključimo kontakt, sve je to bespotrebno i ne služi svojoj svrsi i ne služi svojoj komunikaciji, svemu onome što to od nas traži i što treba biti. Možemo imati najljepše auto, ali ako nema goriva, sve može funkcionirati, ali bez goriva sve je ugašeno i ništa ne funkcionira. Možemo i mi kao tijelo živjeti, ako ne hranimo svoje tijelo i ne dajemo mu sve ono što je potrebno u našem zemaljskom životu, možemo imati tijelo, ali će funkcije u našem tijelu zastati i neće funkcionirati potrebna je hrana. Zato jedan pisac kaže, ne mogu razumjeti vjernike ili uopće ljude koji ne pristupaju stolu Gospodnjem i koji ne žive od riječi, riječi Gospodnje koji nam svetopisamski tekstovi donose, da bi nam hranilo dušu, uređivalo naše odnose s Bogom jedni prema drugima. Jasno da je to uistinu potrebno. I treće, što ovih dana od nedjelje i ove dane čitamo o Isusu kao dobrom pastiru. Mnoge slike imamo gdje Isus u svom naručju drži janje ili slike gdje na leđima Isus nosi janje. Dobri pastir. Kako se on brine za svoje ovce i brine se za svoje stado. Zato kaže, ja sam pastir dobri. Nitko ko ne ulazi na vrata ili ko ne ulazi na vrata nije prijatelj, nije dobro došao, jer tako dolaze vukovi koji žele ugrabiti stado, to je ovce ili janjce. A onaj ko ulazi na vrata, a on sam kaže, ja sam vrata za ulazak u stado ili vrata za ulazak u život vječni. On je pastir dobri. Ako bismo gledali u povijestivi čovječanstva, koji je najveći trag ostavio kao pastir, onda to možemo zaista reći da je to najveći trag ostavio ili ga ostavlja sveti Ante. Kažemo za Isusa koji su ga slušali da su njegove riječi bile milina koje su tekle iz njegovih usta, a to su sami slušatelji jasno naglašavali i govorili da su njegove riječi bile milina što su tekle iz Božjih usta. Ako bi se netko mogao prispodobiti ili stati uz bok Isusu na jedan određen način, to je sveti Ante. Njegovi govori, njegove propovjedi bile su čudesno. I ne možemo niti zamisliti koja je magičnost. Što je to bilo u riječima svetog Ante da je toliko mnoštvo hrlilo i da mnoštvo toliko hrli. I danas su padovi, kad se dođe u crkvu, onom svečanoj pokaznici gore, jest jezik svetog Ante koji je ostao kao simbol njegove riječitosti, ali ne samo riječitosti. Netko može biti i riječit, ali za riječitosti nije ona milina koja teče iz Božjih usta
preko svetog Ante ili preko govornika koji govore Božju riječ. Ja ovim pripremama ovdje u ovoj crkvi i samostanu svetog Ante, kroz ovih 13 utoraka, pa i kroz devetnicu koja će se u ovoj crkvi slaviti, pa i u našem gradu ili diljem svijeta, ne zove se za ludu sveti Ante, da je to svetac cijelog svijeta. Imao sam prigodu u nekim svetištima biti prisutan ili predvoditelj, uistinu uz blagdan Velike Gospe. Blagdan svetoga Ante jest najomiljeniji svetac ili najomiljeniji blagdan kojega u toku jedne godine slave vjernici i njegovi poštovatelji. Koliko molitava se upućuje svetome Anti diljem svijeta? Na poseban način Padova ili Lisabon, tamo gdje je sveti Ante započeo svoj životni put. Svetom Anti se utječemo u raznim prigodama. Zahvaljujemo za darove koje nam je on isprosio od Oca Nebeskog, ali u zahvale idu i molbe svih nas koji smo u potrebama, da li bilo duhovnim ili tjelesnim. Zato mu i ovaj današnji utorak preporučimo sebe, svoje obitelji, svoje teškoće, svoju djecu i za sve potrebe nas vjernika ili potrebe cijeloga svijeta, da bi on koji nosi mir i radost i svojih 13 gracija koje molimo izlio na nas i među nas, da bismo bili bliži Bogu i jedni drugima. Amen.